Ali zato ne zaboravljam da odlazimo u stjecište kulturnih putova Međimurja. Tu negdje između Varaždina i Čakovca. Da, nemoj samo Međimurje. Znaš da ima Zagorje, Međimurje, to ti sve jako blizu i jako osjetljiva tema. Opet nije dobro. Ali više Gordana zna o tome. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro je, dobro je. Najveća međimurska općina Nedelišće gospodarski je vrlo razvijena i naravno da to može zahvaliti svojem zemljopisnom i prometnom položaju. No ako vam pod prozorom svaki dan protutnji 16.000 različitih vozila, njihovi ispušni plinovi i još tom cestom djeca moraju u školu, onda baš time i niste oduševljeni. Nova brza cesta Čakovec-Varaždin trebala bi zaobići samo Nedelišće i svi se nadaju da bi to moglo biti u roku od 3 godine. U roku od 2 godine sva mjesta ove općine trebala bi dobiti kanalizaciju, to je još jedino što manjka od komunalne infrastrukture. Sve je to važno i zato jer će se tako zaštititi ovdašnje vodocrpilište, čiju vodu pije 85% Međimuraca. Vodu dakle ne možemo zaobići, a također i prirodu, i rendžeri će nas danas povesti baš u prirodu na Jegerseg, jedno dakle osobito jezero. A poslije toga idemo na još jedan osobiti zeleni brijeg u najseverniju međimursku, a i hrvatsku općinu Sveti Martin na Muri. Vidimo se uskoro. Da, nije baš vrijeme za obilazak prirode, ali možda i treba probati nešto novo i drugačije po ovakvim nevremenskim prilikama. A možda i kiša stane. Zato ćemo korak po korak, lijepo polagano. Korak po korak. S jednog otoka na drugi. Kako to sad? Pa zato što se nekad se Međimurje nazivalo otokom med Murom i Dravom. Aha, to je znači poveznica. A kad kažem Međimurje... Tamo nema smilja toliko ko na Šolti. Nema, ali ima naša Gordana. Ona zna čega onda tamo ima i zašto je kraj jezera. Gordana, dobro jutro još jedan put. Dobro jutro. Da, ima također puno prirode. Oblik srca ima jezero Jegersberg na rubu sela Slakovca u općini Nedelišću. To je jezero, vjerovali ili ne, umjetno jezero i zato smo sad tu i kad je ovako kišno vrijeme. Naime, to je jedno od 5 retencija sagrađenih kako bi štitili Čakovec od poplava 60. godina. Što se u međuvremenu dogodilo, razgovaramo sa zaštitarima prirode iz županijske javne ustanove. Tu je s nama ravnatelj Siniša Golub. Evo, kako to jedna umjetna tvorevina, a ovako izgleda? Dobro jutro, Hrvatska. Dakle, dobro ste rekli, 60. godina je Čakovec plivao poplavama uzrokovanim bujicama iz gornjeg dijela Međimurja. Tada su početkom 70. izgrađene ove retencije i prošlo je 40. godina. One su se savršeno uklopile u postojeći prirodni okoliš koji je pre 40 godina u Međimurju još uvijek bio onaj izvorni i danas predstavljaju vrijedna staništa izvan zaštićenih područja. Sretni smo što postoje 5 ovakvih oko Čakovca. Jesmo li svjesni dakle bogatstva prirodnog koje vlada na ovakvim područjima koja nisu zaštićena? Posljednjih 10 godina svaka općina, jedinica lokalne samouprave traži neki svoj mali biser na svojem području, pa i ovakvi objekti koji su često bili u zapečku postaju in, postaju u centru. Tako je i ovaj Jegerseg došao u središte pozornosti. Puno se govori o tome, ali veći dio Međimurske županije jest zaštićen u proteklom desetljeću. Kakvim mjerama i kako se u njemu može živjeti? To je zaštićeni krajolik, odnosno regionalni park Mura-Drava, u kojem je zaštićena četvrtina našeg teritorija. Međutim, bitna je i ova priroda izvan zaštićenih područja kao koridor, primjerice za ptice kad migriraju od Mure prema Dravi i obrnuto, ali i za njihov stalni život na ovim retencijama gdje i u suši, što ove godine nije slučaj u Međimurju, imamo dovoljno vode. Dakle, ta područja su od izuzetne važnosti i kao takva moramo ih očuvati. Kako se moramo odnositi prema toj prirodi? Dakle, kako se ponašati? Evo, tu su livade redovito održavane, kose se. Zašto je to važno? Ovo je dobar primjer. Ovime upravljaju Hrvatske vode. Dakle, tu se nasipi redovno kose, pa nije zavladala ambrozija ili druge invazivne vrste. Dakle, imamo tradicionalne izvorne da, oranice su malo udaljene. Prosto ta jedna svijest koja jača na lokalnoj razini pomaže očuvanju tih prirodnih posebnosti. Evo dakle, stanje u zaštićenim dijelovima prirode, inače u prirodi, kontroliraju nadzornici ili rendžeri i u ovoj ustanovi također radi i rendžerica Mihaela Mesarić. Koje su to vrste koje štitite i na koji način? Pa
Posebice izvan zaštićenih područja imamo vrijedna staništa nejakih biljnih i životinskih vrsta, kao što je primjer i ovdje. Konkretno na ovoj tu lokaciji možemo reći da imamo zaista velik broj ptica, posebice ptica močvarice. Evo, malo prije smo mogli vidjeti tu neke čaplje. Isto tako imamo veliku raznolikost po pitanju vodozemaca, naravno raznolikost u nekakvim ribljim vrstama. I kao što je već bilo spomenuto, isto tako rubni dijelovi samog jezera, posebice ove livade koje se kose, to jest nasipi, isto tako su velika raznolikost biljnih vrsta. Kakav je dakle vaš posao? Što vi točno radite? Kako komunicirate s ljudima? Evo, što ti nadzornici, rangeri, zaposlenici Županijske ustanove za zaštitu prirode rade? Pa naš posao je kompleksan. Možemo zapravo reći da se bavimo i edukacijom i obilaskom terena, isto tako provođenjem nekakvih konkretnih projekata na terenu. Zapravo radimo više aktivnosti usmjerenih ka očuvanju nekakvih ciljenih vrsta i staništa i značajna karika u svemu tome naravno je i edukacija. Edukacija među najmlađima, dakle i u Centru za posjetitelje u Križevcu, ali evo i na terenu. Da, tako je. U Centru za posjetitelje u Križevcu isto tako provodimo različite edukativne programe, prijamo posjetitelje svih uzrasta, od onih najmanjih pa do starijih. Hvala vam lijepa. Evo, dakle, rangeri su u poslu, a mi ćemo uskoro iz Dola krenuti na vinorodni zeleni brijeg u općinu Sveti Martin na Muri. Vidimo se uskoro. Ali prije toga ćemo do Gordane. Imam još jednu priču. Ne brinite se, nije ovo rat svjetova, niti su se to izvanzemaljci ispustili u Sveti Martin na Muri, nego je to klopotec. U sjevernoj Hrvatskoj vrlo rasprostranjeno sredstvo zaštite dozreloga grožđa od gladnih ptića. A u Međimurskom vinogorju doista se ima što štititi. Kažu da su to ponajbolji vinorodni položaji u Europi. Evo, naša je sugovornica, poljoprivrednica i ekonomistica Tatjana Hažić. Evo, vaš otac je počeo, vi nastavljate obiteljsku tradiciju, ali i tradiciju regije. Vinovu lozu ovamo su navodno donijeli još Rimljani i kažu da je klima idealna za uzgoj vinove loze. Pa dobro jutro svima. Eto, apsolutno vaše riječi. Dakle, mi smo obiteljsko gospodarstvo, dakle članovi obitelji koji se bavimo poljoprivredom, bavimo se prvenstveno proizvodnjom vina i proizvodnjom jabuka. Dakle, naša tradicija je ne dugačka kao možda Rimljana, ali eto 20 godina. Isto tako jabuke i grožđe prerađujemo u nekakve naše druge nove proizvode kojima dakle dodajemo novu vrijednost. Osim toga se bavimo i turizmom, pa ugošćujemo goste u našoj vinskoj kući. Dakle, činite to sve na vrlo suvremeni način. Rekli ste mi da je vaša filozofija svaki put dodati neku novu dodanu vrijednost, svaki put neka novost, evo, ili u preradi, ili u načinu proizvodnje. Evo, planirate se javiti i na europske natječaje. Tako je. Eto, do sad smo prerađivali jabuke u čips od jabuke, radili smo jabučni ocat. Evo, očekujemo natječaj europskih fondova, dakle, gdje ćemo investirati u proizvodnu liniju za sokove. Tako da, trudimo se da uvijek tim našim proizvodima dodamo nekakvu novu vrijednost te da uspijemo ih lakše i bolje plasirati na tržištu. Kakvoća je tu važna? Dakle, vaš jetraminac, posjetitelji Urbanova, proglasili su ga najboljim vinom. Tako, evo, ove godine na Urbanovom posjetitelji dakle, samog sajma odabrali su naš traminac Mirisavi dakle, iz 2012. godine za vino sajma, što nam je apsolutno puno značilo i veoma smo ponosni na to. Također, dakle, treba reći da se bavite integriranom poljoprivrednom proizvodnjom i što se tiče voćarstva, što se tiče vinove loze. Što to znači? Pa, definitivno sve pod nadzorom i kontrolom. Definitivno znači, dakle, jednu stepenicu više u kategoriji kvalitete i definitivno olakšava i sam plasman proizvoda. Evo, a tu u vinogradu, dakle, u oči berbe u rujnu, dakle, je i poljoprivredni savjetnik Milorad Šubić. I nosi nam jedan grozdić da nam lijepo kaže kakvo je grožđe ove godine. Pa evo, nažalost, od početka mjeseca rujna kiša nam pada svaki drugi dan. Izmjerili smo 30% više oborina u vrijeme vegetacije, a rujan je sam započeo vidjeti sami kišnim danima. Znači, dozrijevanje grožđa nešto sporije nego 2011. 2012. kada su nam kiseline bile ograničavajući čimbenik kod određivanja rokova dozrijevanja. Nove godine će zdravstvena ispravnost grožđa biti taj
čimbenik koji će odrediti kada ćemo krenuti u berbu. Ali svakako ne bismo prema sadašnjem stanju dozrevanja ovih naših dominantnih kontinentalnih sorata planirali berbu tek početkom listopada. Ali očekuje se obilna berba. Da. Kod nas je zdravstveno stanje grožđa prilično dobro, mada je ove lokalitete zadesila tuča kraja mjeseca srpnja, ali vinogradi su malo pojačanim, da tako kažem, naporom uspjeli sačuvati od plamenjača i pepelnice, a trenutno na ovim sortama još uvijek nema pojave plijesni. Kako se razvija voćarska i vinogradarska proizvodnja u Međimurju? Imali smo tendenciju rasta još za vrijeme Domovinskog rata, tako da u biti je ova regija uz Istarsku regiju tada bilježila značajne pomake. Dakle, veliki dio naših obiteljskih gospodarstva je ovu granu proizvodnje, dakle voćarstvo i vinogradarstvo, shvatio kao jedan oblik poduzetništva. Dakle, ne jedan oblik nekakve dodatne zarade, nego nešto na čemu se može graditi isključiva djelatnost gospodarstva. Rekli ste mi da u Međimurju ima čak 1000 vinara. Da. Veći dio su tržni proizvođači, dakle u vinogradarskom su katastru. Čak i ranije kad je bio upisnik proizvođača grožđa i vina, mi smo imali gotovo 600 prijavljenih gospodarstva, od kojih 10% su imali zemljopisno ili geografsko porijeklo. Znači, dobro se služimo svojim potencijalima za uzgoj vinove loze. Tako je. Slijedimo trendove srednje europske, dakle to su blaga vina, ne previše alkohola, voćna vina. Dakle, tu je dominantna graševina kao i većini kontinentalnih regija, ali svaki naš vinogradar, vinar ima ove muškatne, da tako kažemo, aromatične sorte, dakle muškat, sauvignon, traminac i nešto slično, i to je nešto što tržište traži. Evo ga, dakle, ali iz Gorica naravno da ne možemo otići, a da ne nazdravimo. Učinit ćemo to jutros voćnim sokom, grožđanoga još nema, pa ćemo evo to učiniti jabučnim. Usput ćemo gricnuti i jabučni sok. I lijepo vas pozdravljamo iz Međimurja. I kažemo za kraj, naravno, živjeli! Živjeli! Ovo je najneobičnija zdravica u kleti, bila koju sam vidjela, s voćnim sokom i čipsom od jabuke. Ali sasvim primjereno za rano.